Oh!
Poštovani gledatelji popularne TV emisije Baštine Bosne i Hercegovine. Ja sam Džemal Softić. Nalazimo se na području općine Novi Travnik u naselju Rat, na ratu. Nismo u ratu, mi smo na ratu. Rat je daleko iza nas, ne daj Bože da se opet ponovi. Ovo je lokalitet Maculje. Mi smo u nekropoli Stečaka. Ovdje ima 101 stečak i 16 križeva. Ispod ovih stečaka nalaze se djedovi, didovi, neko kaže ded, neko did, zavisi u kojem se kraju Bosne i Hercegovine nalazimo. Na primjer, u Zenici kažu did i moj prijatelj Omer Beganović iz Bilalovca je bio najmlađi did u Zenici, pošto sada živi u Bilalovcu, on je najmlađi deda u Bilalovcu. E, ovdje smo dakle pored stečaka, u nekropoli stečaka Maculje, a kasnije ću reći kako se zove ova nekropola. Sa moje desne strane nalazi se stečak koji su stručnjaci nazvali da je u obliku sanduka. Dakle, ovaj stečak je u obliku sanduka, ovaj ovdje sljemenar, ovaj isto tu je do sljemenara, isto je sanduk. Imamo ovdje i stečke koji su u obliku ploča, a ovi imamo i ove sanduke koji su pri dnu, dakle pri zemlji, ovaj uži. Inače, ovi u narodu se zovu, ovi stečci zovu se kameni svatovi. Legenda kaže da su nekada davno Turci na ovom mjestu sustigli svatove i da su ih sve pobili zbog lijepe, zgodne djevojke plemenita roda. I njen otac je u znak sjećanja na svoju voljenu i dragu kćerku sagradio ove kamene svatove. Dakle, tako je neko zove kameni svatovi, a ja bih rekao nadgrobni spomenici od kojih su mnogi zaista interesantni i koji imaju simbole na sebi. Na nekima od njih nalazi se sunce, to je kao simbol zagrobnog života i vječita borba između tame i svjetlosti. Na nekima se nalazi zajedno križ i polumjesec, što je jako neobično, jer dobro znamo šta predstavlja, to znaju Bošnjaci šta predstavlja ovaj polumjesec i zvijezda, imamo je na našim nekim zastavama. Na nekima stečcima nalazi se rozeta, nalazi se i ljudski lik sa rukama raširenih ka nebu. Imamo na nekima i jabuku. Jabuka simbolizira da se ispod stečka nalazi
čovjek koji je bio vojno lice vojnog roda Topđija. Pa predlažem da odemo i da pogledamo ove stečke koji na primjer simbolizuju, na kojima se nalazi simbol križ i polumjesec. Kao što sam rekao, nalazimo se na ratu, a lokalitet je Maculje. A do Maculja iz pravca Zenice i Novog Travnika dolazi se regionalnim putem Novi Travnik, Opara, Zagrlje, Medenik. Ovo je srce planine Pavlovica. Iz Medenika desno možemo stići i do čuvenog Prokoškog jezera. Kao što vidite, ovdje je zaista prekrasan predio, čist vazduh, lijepa priroda. Ovo je mjesto dušu dalo za seoski turizam. Saznao sam od svojih prijatelja i poznanika da ovdje ljudi nude zdravu hranu, da se ovdje može nabaviti i suhi sir i masni sir i suho voće, zdravo dakle voće, povrće i još mnogo toga. Ovdje ima i ove šume, borove, ima jelove, a kao što znamo da je to jako zdravo za pluća i plućne bolesti. Dođite dakle i posjetite rat, posjetite Maculje, posjetite ovu nekropolu stečaka koje je narod nazvao Kameni svatovi. U šumi borovoj ima mnogo šumskog voća, ima i raznih gljiva, među kojima su i jesenke koje su jako kvalitetne, zdrave i ljekovite. A jesenke inače su specijalitet i bosanske kuhinje. Pa dođite i probajte, možete ispeći, možete skuhati, možete čak ovdje na nekom lijepom romantičnom mjestu napraviti ovaj mali roštilj i ispržiti i odmah tako friško pojesti. Poštovani gledatelji, na ovom križu vidimo, na ovom nadrobnom spomeniku vidimo križ i iznad križa polumjesec. Evo lijepo se vidi, dakle polumjesec i križ. To je pouka i poruka za sve ljude, dobre volje i one koji nisu dobre volje. Kako se ljudi prije 500 ili 600 godina slagali, cijenili i poštovali, nisu znači mrzili čovjeka i nisu ga gledali i cijenili po vjeri, po naciji i po bilo kojoj pripadnosti, nego su gledali samo ko je insan, dakle ko je dobar čovjek, ko je uradio više dobrih djela, ko je više pomogao bolesne, siromašne i sve ljude u stanju socijalne potrebe. Dakle, pozivam sve one koji još uvijek
su ekstremisti koji mrze ljude, koji su mrze ljude zbog toga što su muslimani ili katolici ili pravoslavci, neka dođu ovdje i nek pogledaju ovaj spomenik i nek vide kako su se nekada ljudi cijenili i poštovali i kako su na jednom spomeniku postavljali, dakle, polumjesec i križ. Dakle, to su simbola dvije različite vjere. Dva simbola dvije različite vjere. Dakle, dođite i uzmite iz ovoga pouku. Došli smo na ideju izgradnje jednog centra koji će zapravo biti jedan vid utočišta za sve ove kategorije. Centar će nositi naziv Jedan krov za sve. Gradit će se, ako Bog da, na području općine Goraždina, 100 duluma zemlje.
Zamisao da ovaj centar sadrži jednu glavnu zgradu u kojoj će biti smješteni penzioneri, centar za rehabilitaciju, centar za pomoć djeci sa posebnim potrebama, različite vrste savjetovališta, ali i centar za dijalizu. Prema posljednjim raspoloživim podacima, samo sa područja općine Goraždana dijalizu u Sarajevo 2 puta sedmično ide oko 30 pacijenata, ne računajući osobe sa područja okolnih općina unutar Bosansko-Podrinskog kantona. Pored glavnog objekta centra u planu je izgradnja i 3 kuće. 2 kuće će, ako Bog da, biti namijenjene za smještaj djece bez roditeljskog staranja. 3. kuća će biti privremeno utočište za žene žrtve nasilja u porodici i za njihovu djecu. Prostor oko centra će biti ispunjen raznovrsnim sadržajima. Naša želja je da se ovdje svi družimo zajedno, da kroz različite aktivnosti omogućimo zbližavanje i mladih i starih, da zajedno komuniciraju, sarađuju, pomažu i uče jedni od drugih. Ovaj centar će, ako Bog da, da gradi narod iz ljubavi, poštovanja i želje da napravimo nešto što će ostati i našim budućim generacijama, kao primjer bolje budućnosti i boljeg života. To će biti jedan narodni multifunkcionalni HR centar. Podršku za gradnju ovog centra već imamo od općine Goražde kao i od okolnih općina. Vijest o gradnju ovog centra već je naišla na pozitivne kritike od strane javnosti, a Boga mi od onih koji žele da učestvuju u gradnji ovog centra. Već smo otvorili humanitarni broj za pozive iz Bosne i Hercegovine. Pozivom na ovaj broj doniraju se 2 konvertibilne marke za izgradnju ovog centra. Kad pogledamo 2 konvertibilne marke, zaista znači mnogo onima koji će biti korisnici ovog centra, a onima koji daju te 2 marke, pa nije to tako puno. Možemo slobodno reći da ove 2 konvertibilne marke znače sigurnost i spas za mnoge porodice i za mnoge korisnike ovog centra. Kada bi svi odvojili mjesečno 10 konvertibilnih maraka, 10 eura, 10 dolara, ovaj centar bi se mogao vrlo brzo izgraditi, otvoriti svoja vrata i vratiti osmijeha na lica mnogih građana naše Bosne i Hercegovine. Nije problem za sve one koji nas gledaju da otvore trajni nalog, bar ono vrijeme dok se centar gradi, da odvoje ovih 10 konvertibilnih maraka, 10 eura, dolara, onoliko koliko smatraju da mogu mjesečno odvojiti za izgradnju ovog centra, i sigurno će taj novac doći na pravu adresu, na prava vrata, a mi ćemo naravno redovno slati izvještaje sa terena o tome kako i na koji način i dokle se izgradi ovaj centar.